Rukometaši Spačve izuzetno važnom, poticajnom pobjedom otvorili su ligu za ostanak. U njezinom prvom kolu ugostili su Marinu Kaštelu, koja ih je na istom mjestu porazila prije točno tjedan dana u okviru posljednjeg 26. kola osnovnog dijela premijer ligaškog nadmetanja, te im ovom zgodom primjereno uzvratila za spomenutu neugodnost. Nije bilo lako, prvi dio utakmice okončan je neriješeno 11-11, no onda su prvih 6,5 minuta nastavka zeleni napravili odmak na plus 4, 17-13 i tu razliku uspjeli su održati sve do kraja. Završilo je 28-24. Po 7 pogodaka u Spačvinu pobjedu ugradili su Šarenac i Oroz. Gosti nisu imali tako raspoloženog pojedinca. Danas smo prvo vrijeme dosta dobro igrali, ali u drugom smo stali, ne znam šta je se desilo ekipi, šta je možda umor taj od puta, pošto smo danas tako došli, možda je umor odradio svoje danas. Spačva je osim vrijednih bodova u ovoj utakmici dobila i spoznaju o proširenom rosteru i značajnoj kvaliteti više. Naime, povratnik na parket Miran Androš dobro je reagirao na natjecateljski podražaj nakon višemjesečnog izbivanja uvjetovanog ozljedom koljena. Operacija je bila uspješna, dugo je trajao sad oporavak, sad će još malo 6 mjeseci od operacije. Sve na sreću prošlo dobro, osjećam se dobro, svaki tjedan sve bolje napredujem i ide dobro. Nije to još to, ali? Nije još to, još sam spor malo, ali doći i to. Prigodu su u ovom susretu dobili neki mlađi igrači, izdanci iz Spačvine rukometne škole, a utakmicu protiv Marine Kaštele posebno će pamtiti Ivan Vlasić sa 16 godina, mjesec i 11 dana, najmlađi debitant na premijer ligaškoj sceni. Dakle, korist od ove utakmice za Spačvu je bila višestruka, poglavito u svjetlu činjenice da je Split izgubio u Gorici. Inače, u ligi za ostanak 6 klubova, Marina Kaštela, Medveščak, Gorica, Spačva, Split i već otpisani Vartex DiCaprio, zakucan za dno ljestvice bez i jednog osvojenog boda. U niži rang inače ispadaju 2 kluba. Šta se traži taj drugi? Trenutno na tablici Split ima najmanji broj bodova, on je danas izgubio sa Goricom u Gorici. 10, znači oni su najbliži tom poretku, međutim, opet vam kažem, ako se slučajno dogodi da jedna, bilo koja od nabrojenih ekipa izgubi kod kuće utakmicu, onda je kandidat broj 1 uz Vartex. Upravo Vartex DiCaprio sljedeći je suparnik vinkovačkim rukometašima, potencijalno vrlo opasna utakmica, jer protiv Varaždinaca malo toga se može dobiti, a mnogo izgubiti. Ne bi se smjelo dogoditi da se mi oklizne, nek se neko drugi oklize na Vartexovom terenu. Mi idemo 100% u tu utakmicu i po nova 2 boda i vjerujem da ćemo se već sljedeće kolo odlijepiti od Splita na 4 boda. Dodajmo za kraj da je zagrebački Medveščak u prvom kolu lige za ostanak lagano apsolvirao gostovanje u Varaždinu, Medvjedi su pobjedili 34-19, a Gorica je kao domaćin bila bolja od Splita 34-29.